U svijetu u kojem je materijalizam prevršio svaku granicu i gdje je opipljivo iskušao razum, otvorena su vrata sumnje čak i u sigurne stvari i aksiome. Valovi ustajalog ateizma počeli su kucati na vrata islamskog svijeta ciljajući islamsku omladinu, ponavljajući ista stara bezvrijedna pitanja. Da li Allah postoji uprkos tome što je njegovo postojanje i gospodarstvo od najvidljivijih stvari njegovim stvorenjima te od najjasnijih dokaza. Šerijatski istvoreni ajeti sadrže najjasnije argumente njegovog postojanja. Unutarnji osjećaj potrebe za Bogom, koji je prisutan u duši svakog čovjeka, je dovoljan dokaz njegovog postojanja. I ova urođena potreba se jasno manifestuje kod iskušenja i nedaća, gdje tada čovjek u sebi nalazi potrebu da se obrati Allahu i da ga dozove i da ga u pomoć pozove. Kaže Allah, kada vas na moru nevolja zadesi, tada nema onih kojima se inače klanjate. Postoji samo on. A kada vas on nakopno spasi, vi okrećete glave. Čovjek je uvijek nezahvalan. Zdravi rezon također jasno priznaje da sve što je stvoreno mora imati nekoga koga je stvorio. I sve što je nastalo mora imati nekoga koje je dao da postane. Pa svako stvorenje mora imati stvoritelja, i svaka nastala stvar mora imati onoga koji je dao da nastane. Kaže Allah, zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Zar su oni nebesa i zemlju stvorili? Ne, nego oni neće da vjeruju. To su dvije opcije pored koje nema treće. Bilo da su ova uređena stvorenja nastala bez stvoritelja, a to je nemoguće razumski, ili da su stvorenja sama sebe stvorila i da su stvorila nebesa i zemlju. I ovo je još više nemoguće, to je stvar koju niko nije tvrdio. Ne ostaje osim da ovaj svemir ima stvoritelja koji je dao onda on nastane i to je Allah uzvišeni ko razmisli o nebesima i njenim prostranstvima i svim zvijezdama, mjesecima i plamenetama u njemu, te uređenom sistemu njihovog kretanja, te razmisli o zemlji i preciznoj smjeni dana i noći na njoj, te raznovrsnosti životinja i biljaka na njoj, koji se svi poje istom vodom, a razlikuju se okusu, obliku i boji. I razmisli o moru i valojima koje ona kriju, te čudesnim stvorenjima Ko o svemu tome razmisli, postaće ubijeđen u postajanje tvorca i njegove moći, jer on uzvišeni tamom prekriva dan, koja ga u stopu prati, a sunce i mjesec i zvijezde se pokoravaju njegovoj volji. Samo on stvara i upravlja. Uzvišena je Allah, gospodar svjetova. Otkucaj svakog srca, fitra svakog živog bića, materijalni i razumski dokazi, svi svjedoče postojanju mudrog i uzvišenog stvoritelja, koji upravlja ovim svemirom. Čuditi se kako neko prema Bogu zgriješi i kako ga negira, jer Allah u svakom pokretu i smiraju u svijetu ima svjedoka i u svemu on ajet ima da je on samo jedan.